Moj idući gost je potpredsjednik kluba SDP-a Arsen Bauk. Gospodine Bauk, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Dakle, idemo krenuti sa COVID potvrdama. Od ponedjeljka, dakle, ta široka primjena COVID potvrda, puno je kritika ne samo od političara, nego i od sindikata javnih državnih službi, da zapravo sustav uopće nije spreman za primjenu EU digitalne putovnice. Ne bih rekao da nije spreman, ali po mom mišljenju odluku o tome je trebalo donijeti neko legitimnije tijelo nego stožer, iako u ovome trenutku podržavam da se pokuša sa većom primjenom COVID potvrda suzbiti pandemija. Tako da ćemo se na to naviknuti neko vrijeme. Vidjet ćemo hoće li to dati rezultat. U nekim zemljama je to dalo rezultat, u nekim nije. Dakle, vi ste isto za to da se to u Saboru dvotrećinskom većinom donose takve odluke? Ne mislim da je nužna dvotrećinska većina. Zavisi od širine primjene i zavisi od restrikcija koje će imati oni koji ne posjeduju COVID potvrdu. To sad treba biti razmjerno, ali nisam siguran da je stožer to tijelo koje bi o tome trebalo odlučivati, obzirom da se time ipak uskraćuju određena prava građanima na temelju situacije jesu li cijepljeni ili jesu li preboljeli COVID. Kada je riječ o saborskim zastupnicima, već smo sad tu i puno komentirali, znamo da i to proizlazi iz Ustava i to su izabrani zastupnici i tako dalje. Međutim, i u ovoj situaciji saborski zastupnici prilično privilegirani u odnosu na sve druge. Evo ovdje sam razgovarala sa gospodinom Hasanbegovićem koji na posao neće sudjelovati niti online, ali zato neće biti nikakve financijske penalizacije. Pa dobro, mi smo imali zastupnike koji su bili u pritvoru pa su imali prava koje imaju kao zastupnici. Dakle, činjenica je da se radi o dužnosnicima na koje se ne primjenjuju, ni prije se nisu primjenjivali odredbe Zakona o radu. Primjerice, nema pravo na godišnji, nema pravo na prekovremene, nema prava iz kolektivnih ugovora, a s druge strane imaju neka druga prava i tu dolazi do te razdjelnice koju sada vidimo. Dakle, ja ću to reći ovako. Dokle god ima građana koji smatraju da oni koji se ne žele cijepiti i ne žele se testirati da su u pravu, oni će njih predstavljati u Saboru. I u demokraciji čak i tim građanima treba omogućiti da se njihov glas čuje. Hoće li to biti direktno ili preko video veze, to je sad stvar tehnike. A što se tiče kolege Hasanbegovića, ako neće ni video vezom ni direktno, a onda će doći na N1 pa će moći tu se obrati građanima. To otprilike očito tako. Će preko televizija se obraćati građanima ili sjediti u kafićima, budući da bez COVID potvrde se u kafić može. To je jedan poseban, poseban paradoks, ali ne bi sad išao u detaljnu analizu toga. Dakle, nadam se da će šira primjena COVID potvrda motivirati određeni broj ljudi koji su bili na vagi ili koji su kalkulirali žele li se ili ne žele cijepiti, dakle ne iz uvjerenja da je korona izmišljotina i da je cijepivo čipiranje, nego baš ono iz jednostavno su tako odlučili zbog toga što nije bilo sredstva motivacije ili sredstva prisile da to naprave, dakle da će od njih motivirati da se cijepi, da ćemo imati veći broj cijepljenih i da će onda na to na neki način smanjiti i suzbiti pandemiju. Uvažavajući sve one dileme koje najčešće predsjednik Republike izriče i postavlja zdravorazumska pitanja. Dakle, evo, ja ću se sada vratiti na našu povijest odnosa od negdje proljeća. Dakle, mi smo, kad je bilo puno manje zaraženi, bili u dva različita studija. Onda smo se vratili u isti studio. Sad je još više zaraženih, sad smo opet u istom studiju. Smo cijepljeni dva put. Okay, dolaze i oni koji nisu cijepljeni, ali barem mi tu smo cijepljeni. Tako ne? Je. Zaštićeni. Ali onda oni koji nisu cijepljeni nisu zaštićeni. Ali ta pitanja se ne postavljaju. Ako što reći da mi njih ugrožavamo? Pa to proizlazi iz svih ovih mjera. Dobro, ko se nije cijepio se sam izložio o tom riziku da se zarazi. Ne? Dobro, ali čemu onda restrikcije? Ako se izložio riziku, čemu restrikcije? Dakle, to su jedna logična pitanja koja treba postavljati, ali ne dovodim u pitanje primjenu potvrda, ne dovodim u pitanje
veći dio mjera koje su i sve zemlje poduzele, ali svakako dovodim u pitanje bespogovorno izvršavanje mjera koje je donijelo tijelo koje nema izborni legitimitet, a tiče se ograničenja ustavnih i određene vrste ljudskih prava. To uvijek treba propitivati. Dakle, nije problem u mjeri, nego u tijelu koje ih donosi? Pa po meni bi vlada bila primjerenije tijelo koje bi to donosilo, ali mislim da se tu radi o političkim kalkulacijama, a to je da ono da premijer ne želi preuzeti na sebe zamjeranje dijelu biračkog tijela na koje računa. Ali to je sad politička kalkulacija. Sigurno, naravno da sigurno ima i toga. Međutim, evo upravo smo to i pitali jučer predsjednika Sabora. Razmišljali se o tome da se možda te ovlasti odlučivanja prebace na Sabor sa stožera. On je rekao da za sad stvari ostaju kakve jesu, da je teško predviđati sad budućnost, ali ja ostavio dojam da se to neće mijenjati. A dobro, činjenica je dakle da vlada u ovom trenutku ima većinu, da koja podržava vladu, da bi vjerovatno rezultat nekakvog odlučivanja i rasprave u Hrvatskom saboru bio dosta sličan ovome što radi stožer. Ali bi barem se dobili odgovore na neka pitanja koja građani postavljaju, možda bi proces bio transparentniji pa bi i dio građana ipak imao veće povjerenje u mjere koje se donose. Dakle, činjenica je da kada se pita građane o povjerenju institucije, da stožer relativno dobro stoji, puno bolje nego neke druge institucije. Međutim, činjenica je da i njima pada povjerenje. A s druge strane, neke odluke koje su oni donosili, dakle, su bile dobre. I onda u vagi koliko ima dobrih i koliko loših odluka, vjerojatno dio prevladava kod dijela građana dobre, ali naravno sve one koje su nelogične, koje ograničavaju nepotrebno nečija prava, na što treba uvijek upozoravati da se ne opustimo, dobro je propitivati u Saboru. To je jedino tijelo koje... Ali dobro, stječe se dojam da i kad bi se to odlučivanje prebacilo na Sabor, da barem kada je riječ o SDP-u, vjerojatno se tu ne bi imalo problema ako bi se zahtijevala veća većina od ove natpolovične. Da, možda da, ne bi bilo problema da se neke odluke donesu. Vjerojatno bi se odvagao svaki zarez. Dakle, bila bi drugačija... Kompliciranije i dulje bi trebalo. Bila bi drugačija pozicija. Dakle, bili bi onda u poziciji ne samo da upozoravamo na ono što treba promijeniti, nego da još dodatno dajemo prijedloge i obrazlažemo zašto su oni bolji. Ovako smo u jednoj, ja bih rekao, lakšoj poziciji. Dakle, upozoravamo na ono što je nelogično, bez dodatne odgovornosti da predlažemo nešto drugo. SDP, u tom, govorim na cijelu opoziciju, dakle, SDP u tom smislu je davao određene prijedloge. Na neki način i sad ukazujemo, barem sam ja ukazivao na nelogičnosti, dakle, za kolega neće moći ući u Sabor gdje je nas stotinjak i još nešto službenika, ali će moći ući u shopping centar, u kafiće ili tako dalje. Dobro, vi biste onda tek ovi potvrde i u shopping centre i u kafiće svugdje uveli. Mislim, ili svugdje ili ništa, ili kako? Pa mislim da bi nešto drugačije regulirao. Dakle, ako se već krenulo u ograničenje određenih prava građanima, da je to trebalo onda napraviti, da to možda trebalo napraviti šire ili da nije trebalo raditi ništa. Između te dvije situacije, obzirom na broj, na postotak ljudi koji su cijepljeni, ja bi čak u nekim segmentima i strože mjere uveo. Ali to je moj stav. Možda i bolje onda da se ne donose mjere u Saboru, ako bi bilo dobro, još strože, našalim se malo, naravno. Onda će ovo trajati, dakle ako je cilj vratiti naravno, život što prije se, u normalu, onda možemo vidjeti što su napravile zemlje koje su koliko toliko vratile život u normalu, ili ovo što ste vi rekli, što je isto legitimno, oni koji se nisu cijepili izložili su se riziku i onda država prema tome pristupa ok, ali time ste izložili rizik u zdravstveni sustav. Pa to izložili je ključ, ste rizik naravno, u... da. Ok, to što je neko preuzeo osobnu odgovornost da tome, se može zaraziti i imati teške ishode. Pa da, može zaraziti i druge, od kojih su neki zaštićeni cijepljenjem, a neki nedovoljno zaštićeni cijepljenjem. Nažalost, ovo je situacija koja se nigdje nije dogodila, nikad se nije ovakva dogodila i nema nekog univerzalnog rješenja za koje možemo reći bi bilo, to je to. A i cijepivo pokazuje se da i cijepljeni, očito i zato što puno ljudi se nije cijepilo pa se virus širio, mutirao i tako dalje, također se mogu zaraziti pa prenijeti, iako je manja mogućnost.
Da, puno je tu problema i teško je razriješiti tu situaciju, ali idemo na još jednu aktualnu temu, a to je jučerašnje uhićenje bivše HDZ-ove ministrice. Predsjednik Milanović kaže, kako je rekao, pala je Gabika, Plenkev kadar. Pa, predsjednik vlade ima nepogrešiv talent izabrati kadrove koji uglavnom završe ovoga, ili na stranicama Crne kronike ili u ekstremnim slučajima u pritvoru. Ovoga, i taj talent i dalje, vidim, pokazuje, dakle, ne samo što se tiče bivše ministrice, nego i ravnatelja agencije, koja je u stvari ključna za realizaciju projekata iz Europske unije. Ja bih to nazvao da smo sa ovoga dolaskom Olafa i Europskog javnog tužitelja u Hrvatsku postali svjesni booster doze korupcije, da se vratimo na ovo cjepivo. Tako da ja očekujem da će biti još takvih akcija europskog tužitelja u Hrvatskoj. Obzirom da je i ovaj slučaj nabavke ovog softvera više manje bio poznat javnosti. Pa to je od 2017. Da, bio poznat istražnim tijelima. I ono što je gospodin Nobilo, dakle, rekao, trebalo bi u stvari vidjeti je li činjenica da je na nešto reagirao europski tužitelj, a ne USKOK i državno odvjetništvo, posljedica nepostojanja neovisnih institucija u Hrvatskoj ili barem veće političke kontrole nad njima. Jer do sada je HDZ se uvijek opravdavao kada bi neko njihov završio negdje da su institucije neovisne. Sada je trebao doći vanjski faktor da bi neko njihov završio negdje. A dobro, nije točno da baš nisu HDZ-ovi ministri već bili pod istragama i u pritvoru i da se vode postupci. Bivši, ona je bivša. Da, govorim o terminima bivših. I uglavnom su sve otkrivali vaši kolege. Ok, ali su institucije pravne države, ta otrcana fraza, posao, na kraju više nisu imali reagirale. Gdje. Nije da. Baš da je sad Gabriela Žalac prva, samo to sam htjela reći. Ne? Pa ona je prva u ovome smislu da se umiješao europski tužitelj. Dakle, mislim, jasno, da bi trebalo, ja govorim u kontekstu prva koja je da bi uhićena, ali ovo je prvi postupak da europskog javnog tužitelja. Da bi trebalo u stvari, obzirom da je, dakle, i to i za sve nas nešto novo, dakle, da bi trebalo malo i objasniti te mehanizme. Kad nastupa europski tužitelj, kad nastupa ovoga DORH, zašto nije reagirao DORH, nego je morao europski tužitelj i tako dalje. To su stvari. Ali ako se ne varam, tu je više predmeta tih softvera, više tvrtki je bilo u pitanju. Nisam sigurna da je baš USKOK točno za ovaj slučaj odbacio sve, ali dobro, možda ste vi u pravu. Ja mislim da nisam ni ja rekao da je odbacio, nego da nije reagirao na ovaj ali način. Ali se tu istraživalo nešto, da, nešto je bilo odbačeno, ok. Dobro, ali dakle, u ovome, u dan ili dva nakon uhićenja, nakon akcije policije, eter je pun izjava o tome i naravno uvijek neko nešto kaže i teško se probiti uopće ako ne kažete nešto originalno. Ali kad prođe par dana, kada to više ne bude tema svih, nego se počne baš konkretno govoriti, vjerojatno će se i ti detalji moći malo bolje raščlaniti. Dakle, iskristalizirati, da se to sve skupa vidi. Koliko će ovo najnovije uhićenje po vama štetiti HDZ-u, jer vidimo da HDZ unatoč svemu po anketama i dalje na vodećim mjestima. Obzirom na iskustva ovoga, HDZ-u će malo rejting porasta, gospođa Žalac će biti najozbiljniji kandidat za gradonačelnicu Vinkovaca na sljedećim izborima. Tako to znači, ništa loše se neće dogoditi, ali evo, ovdje je rekao gospodin Bačić da će uskoro predsjedništvo HDZ-a odlučiti o tim sankcijama, predložit će sudu časti HDZ-a. Da, ali to će biti vjerojatno zato da sa sebe skinu određenu odgovornost i operu ruke, a ne zato što je se sad ona nešto jako u tom smislu zamjerila, jer da su htjeli postupati, onda su mogli kada su ove stvari postale poznate u medijima. Onda se to moglo i prije rješavati. Idemo na još jednu temu, to je odnos, dakle, predsjednika Republike i ministra obrane. Pa ja vidimo da tu nema odnosa, da je predsjednik Republike rekao da on priča samo s premijerom. Pa predsjednik da s premijerom, odnosno admiralom Hranjem, a ministra preskače. Tko je po vama tu pravu, posebice kada se uzme u obzir da je Kotromanović, dok je bio ministar obrane, napravio zapravo istu stvar tadašnjoj predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović, kao što je sad, recimo, ministar obrane donio odluku. Ma ne, sad mislim na ovaj dio gdje je Banožić napisao odluku da Milanović ne može vojne resurse i ništa koristiti bez da njega pita, jer da on to neće plaćati, vidio, jer da ide. A sličan potez je bio i kod Romanovića, što sad Milanović spori da to Banožić ne može. Mislim da se tu radilo, kako je ministar bivši Kotromanović objasnio, o
proslavi jedne obljetnice Hrvatske ratne mornarice, gdje je samo upozorio ministricu, dakle, da je dosadašnja predsjednicu, da je dosadašnja praksa bila da se za okrugle obljetnice radi tako velika proslava za ove manje, ali na kraju je ispalo kako je vrhovna zapovjednica htjela, to sam isto vidio na ovome, u izjavi gospodina Kotromanovića, i dodatno je, dakle, rekao da čak i za onaj mimohod, dakle, da je bilo rasprave i uvjeravanje, i da je na kraju predsjednica podržala tu vrstu mimohoda. Prema tome, zadnja je uvijek vrhovnog zapovjednika, a kako će se doći do odluke, do zapovjedi ili naredbe, to ovisi u umješnosti onih koji žele, dakle, uvjeriti predsjednika da nešto treba promijeniti. A mislim da ministar obrane u tome nije nešto naročito uspješan. Ali cijela priča se vam se može ilustrirati na to da je nakon nekoliko mjeseci u stvari jedna od glavnih tema medija bila je li trebalo ići na neki ispraćaj u Bugojno ili ne. I onda se to vratilo 6 mjeseci unazad i gledaju se, dakle, procedurom, i da se vrlo jednostavno kaže, ako je ta nazočnost bila primjerena, onda je ministar trebao potpisati odluku bez dodatnih pitanja. Ako nije, ako po njegovom mišljenju nije bila primjerena, trebao je dati politički razlog zašto ne, i to bi bila politička rasprava. Mislim da bi bilo pogubno da se vojska, a dakle, mislim od načelnika glavnog stožera, cijeli zapovjedni lanac u oružanim snagama uključuje u dnevno političke rasprave, da se načelnika glavnog stožera, dakle, koristi kao argument u političkim raspravama. Dobro, nije li ga sad Milanović prisvojio? Evo, sva priopćenja koja piše Hrajn, to ide preko ureda predsjednika. Znači, predsjednik je glavni zapovjednik oružanih snaga, međutim, cijela situacija, barem za Hranja, djeluje onako nadrealno. On se tu našao između dvije vatre. Sam ja uspio vidjeti u medijima, glavni stožer, načelnik glavnog stožera je sva svoja obraćanja ili pisma upućivao i ministru obrane i predsjedniku vlade i premijeru i predsjedniku Republike. Samo Milanović samo to predsjednik objavio. On kaže da je on sigurna zona i da to objavlja onda preko svog. Sasvim sigurno da ne bi bilo dobro da takve stvari objavljuje glavni stožer javno, dakle, onda bi oni postali preslužba nečega. Dakle, politička tijela trebaju odlučiti hoće li nešto što su dobili objaviti ili ne, a politička tijela su predsjednik Republike, predsjednik vlade i ministar obrane. I tako treba ostati. Okay. Kada je riječ o Milanoviću, evo, kaže gospodin Bačić, danas na njega referiram, ovdje je bio gost, vaš kolega iz Sabora, dakle, da i ljevica i desnica podupiru Milanovića, ne iz uvjerenja, nego parazitiraju na tome što se on prometno u vođu oporbe. Je li po vama Milanović doista vođa oporbe? Nije, zato što nije ni u jednoj oporbenoj stranci. Dakle, okay, on je naravno, dakle, nadstranački, sad smislu, govorimo iz konteksta, odnosno u kontekstu ali toga da je, dakle, postao da je, najveći kritičar aktualne vlade. Da je predsjednik Republike izabran na izborima temeljem podrške stranaka od kojih su skoro sve, osim čini mi se jedne ili dvije, danas u oporbi. Ali mislim da, recimo, HSU i reformisti nisu više u oporbi, tako da... Oni su se malo priklonili HDZ-u sada. S druge strane, i barem prema nekim istraživanjima, većina birača HDZ-a ima pozitivno mišljenje o radu predsjednika Republike. Tako da je upravo ovo što je kolega Bačić rekao, ako je vođa oporbe, onda je i vođa HDZ-a, obzirom na podršku HDZ-ovih glasača njegovom radu. Ja mislim da je, dakle, predsjednik Republike kao politička osoba ima legitimno političko djelovanje u okvirima onoga što je njegova izravna ustavna ovlast, one što su podijeljene ustavne ovlasti, i jedan dio onoga što mu spada u one ovlasti koordinacija, ili da pazi da sva državna tijela ili državna vlast radi koordinirano, što mu piše u prisjesi. Dakle, ja bi osobno volio da je čak i aktivniji u komentiranju onih društvenih događanja koje nisu izravno njegova ovlast, koristeći tu, dakle, ustavnu odredbu da
da bi da je zaduženi za koordiniranje od djelovanja ili kako to već piše u Ustavu, da ne pogriješim. Evo da završimo s Milanovićem. Vidimo i ta njegova čak službena priopćenja. Tu se uredno piše Njonjo, Plenkovićeva ulizica, laže. Kako vam to djeluje? Je li on doista uveo to nekakvo taj vulgarni način izražavanja s pozicije jedne institucije, dakle predsjednika Republike? Ili to sve spada u taj Milanovićev stil? Evo i Plenković karakter, i Jandroković karakter. I karakter, dobro. Pa tako išu u kampanju. Da, da, da. Znači sad je sve pod eginom karaktera. Neke od nas koji smo imali zadovoljstvo ili priliku surađivati s njima i prije ne iznenađuje. Dakle, mislim da barem mene osobno. Ok, jedno je niti HDZ-ovce ne iznenađuje, odnosno njih jako iznenađuje što je Žalac uhićena. Nije stvar u tome, nego je li to primjereno ili nije? Je li to doista sad nešto što bismo trebali reći, ok, to je dio njegovog karaktera? Recimo, jučer i Plenković i Jandroković kažu svi šute, mediji šute, komentatori šute, što nije točno, naravno, govori se, ali oni inzistiraju na tome da Milanoviću sve prolazi. Pa i vrijeđanje, pa ja i napadi. Ja bih prije rekao da HDZ-u sve prolazi još uvijek, ali to okay, sad... Ok, prolazi to... jer prolaze na izborima, pa im samim time obnašaju vlast, pa im mnoge stvari prolaze, slažem da, se. Ali i recimo, one loše i one i recimo i onima, koji su dobre. Dakle, i mnogima drugima, dakle i na lokalnim izborima im dosta toga prolazi, ali sad moram povući ručnu, vidim da se gospodin Posavec ponovo kandidirao za župana sa relativno velikim šansama. Vidim da i neki drugi koji nisu u HDZ-u su prolazili na lokalnim izborima relativno dobro, ali i dalje, dakle, onaj glavni tok ovih nepodopština, koruptivne prirode u Hrvatskoj i dalje HDZ, a ovo su više manje pritoke sa lijeva, sa lijeve ili sa desna. Prema tome, kad dolazimo oko toga koliko kome šta prolazi, onda najviše još uvijek prolazi HDZ-u. A što se tiče predsjednika Republike, moj dojam je da bi on razočarao svoje birače kada bi sad promijenio stil, pa upravo zbog toga su i glasali za njega. Dobro, i ankete doista mu idu u prilog i pa čemu onda mijenjati? A sada ove izraze koje ste rekli, jesu li oni primjereni za ovoga, za pisana priopćenja ili za birtio ili za kameru, nešto. Ne za kameru, za to je sad stvar ona, ukusa, dobro. a ukusima se ne raspravlja. Jedino mi je, dakle, ponekad sam ljubomoran što se on nečega sjeti što ja nisam, to moram. Da, volite biti vrskasti, priznati. Ali dobro, eto, mora i predsjednik se nekad nečega dosjetiti. Spomenuli ste Posavca za kraj, jel vas iznenađuje da se on kandidira za župana ponovno? Ne znam kakvi su bili uvjeti nagodbe ili dogovora ili bilo čega drugoga kod puštanja iz pritvora, ali u konačnici, dakle, zapreke zakonske nema. Prema podršci koju imao barem na Facebooku, a to vjerovatno je i nešto slična situacija među građanima, favorit je. Hoće li to se i na dan izbora realizirati u kutijama, da, treba vidjeti. Što se tiče dijela za koje je optužen, vjerovatno ovoga kazna koju će i dobiti, obzirom neka priznao, neće biti zapreka za kandidiranje. Prema tome, jedini korektiv koji tu može biti su građani, pa ćemo vidjeti kako će oni reagirati. Pa ćemo vidjeti kako će to proći. Vama, gospodine Bauk, puno hvala na gostovanju u programu N1.